Članice dvojca Meritas, Mary i Anita, odrasle su u Njemačkoj, a po dolasku u Hrvatsku 96. oformile su sastav koji je do sada snimio 4 albuma, pokupio nekoliko nominacija za glazbene nagrade i postao jednim od najimitiranijih izvođača hrvatske estrade. Nakon izlaska albuma Prvijenca 98. Skači, pleši, viči u sklopu novinarske nagrade Crni mačak, članice sastava Meritas bile su nominirane u kategorijama za najbolji ženski vokal i nadu godine. Iste godine nastupaju u Pulskoj areni kao predgrupa Vanessi Me. Tri godine poslije album Igra biva nominiran za Crnog mačka za produkciju godine. S pjesmom Odjednom ti 2005. osvajaju Porina u kategoriji vokalne suradnje s Masimom Savićem, s kojim su nastupili na hrvatskom izboru za pjesmu Eurovizije Dora 2004. Djevojke 2007. obilježavaju 10 godina karijere velikim koncertom u Zagrebačkoj tvornici, a iste godine objavljuju i album Meritas Unplugged. U 2012. njihova pjesma još jednom najavljuje prvijenac Igora Mirkovića, dugometražni igrani film Noćni brodovi, te 2013. nominirana za Porin u kategoriji za najbolju originalnu vokalnu ili instrumentalnu skladbu za kazalište, film i televiziju. Osim rada na pjesmama na engleskom, potkraj 2012. pjesma Odjednom ti prepjevana je na poljski jezik, te predstavlja uvod u istoimeni film. Istovremeno pjesma Volje ću te sutra obrađena je na portugalskom i osvanula na kazališnim daskama u predstavi Femme Fatale. Sanjam da se vratim u te dane, ljubav kad je ljubav bila sve, dok u sultan palme njišu grane, da se nakon petogodišnje stanke od snimanja, Mary i Anita ulaze u studio, snimaju album Gle. Producentsku ulogu daju Pavlo Miholjeviću i Juri Ferini iz grupe Svadba s Te Lukiju, dok Ines Prajo i Arijana Kunštek potpisuju sve stihove na albumu, osim one na pjesmi S tobom tišina, čiji je autor Aljoša Šerić. Novi album Jelene Radan Vojić autorsko je djelo koje pjesmama potpisuje Anita Valo i Meri Jaman. Njihov autorski rad ostvaruje se i na albumu za djecu Mjesto za mene, koji potpisuju glazbom i produkcijom. Anita Valo skladala je i glazbu za predstavu Ovdje u gradu Ivana Kristijana Majića, dječje kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku. Nekad pjesma nastaje samo da kroz neku situaciju nešto ljudi oko tebe šta su proživjeli, to na čovjek sluša, ali često je i samo taj trenutak kad sjednem uz klavir ili uzmem gitaru, jednostavno taj osjećaj i tu emociju koju imam, to znači može biti loš dan, može biti dobar dan i tako je postanu pjesme, nekad su pjesme za bacit, nekad su dobre, znači
tu i tamo je inspiracija jedna dotična situacija, ali često je jednostavno osjećaj koji čovjek svaki dan osjeti. Meni je inspiracija zapravo strast prema glazbi. Ona me najviše inspirira, zapravo ono što se dešava u glazbi. I svakako je to uvijek neki ono osobni osjećaj koji imaš. Ovisi kakvi ti je bio dan ili u kojoj si trenutno fazi. Tako i često opisujemo zapravo i naše albume kao, kao trenutak vremena u kojem su nastali. Nismo sklone objašnjavati stihove, nismo sklone objašnjavati o čemu pjevamo u pjesama. Često je danas sve oslikano, sve je jasno. Za sve što se dešava dobivamo kao još neku uporabnu tekicu ili nešto kako si šta trebamo zamisliti. Tako da je zapravo ta emocija ako se desi između publike i pjesme koja je stvorena i koju smo zapravo objavili, onda je to dovoljno. A kako će neko protumačiti? Meni je to čak i zabavno kad čujem onda različite mišljenje. Neko je mislio da se radi o ljubavi, a ja sam si možda nešto drugo zamisla. Tako je zanimljivo, baš kod pjesme Igre koja je izašla 2000. Točno. I to je bila pjesma X gdje ja mislim svaki drugi, treći imao svoju viziju od te pjesme i to mi je čak drago. Jer znači dovoljno imaju ljudi još kreativnosti i svega u glavi da si mogu svoj film stvoriti. Publika je apsolutno onaj dio kojeg najviše poštujem. Jer oni jednostavno će reagirati iskreno iz kojih god razloga na ono što ti stvaraš. A glazbena kritika zapravo, to je nešto s kim se moraš nositi ako nije dobra. Ako je dobra, onda tim još bolje. Moram priznati da više manje nas je kritika ono, mazila svih ovih godina. Pa nekad smo sami sebi najveći kritičari. Znači, to je osobni oni level koji želiš postignuti. Želiš sebe iznenaditi, želiš za sebe biti inovativan i sad je to relativno. Znači, ukusi su različiti, a svi znamo biti šta je dobra hrana, dobro ulje ili maslinovo ulje. Znači, znamo razlike, ali svaki normalno bira jelo koje mu paše i tako i glazbu na kraju. To je neki od rijetkih stvari koje u Hrvatskoj stvarno nekako funkcionira. Pa zapravo ja isto slažem se s Anitinim mišljenjem. Čak imali smo nekoliko puta baš neka pitanja i pravne prirode i tako nešto. Mislim da ono se možemo obratiti i ipak je to možda svim glazbenicima jednom godišnje ili sad dva puta godišnje autorima nekakva možda i sigurnost i nekako razmišljanje uopće o budućnosti i znači ono što stvaramo se na taj način ipak honorira, tako da mislim da je to svima zapravo jako važno, nama kao autoricama i izvođačima u ovom slučaju koji jako često jako puno ulažemo. S druge strane i u snimke i u studija je to definitivno uvijek nešto što nam pomogne i s kojim se mi zapravo načinom onda i možemo nekako i dalje financirati. Šta? Pa zapravo da, razvijati da. Na onaj način, znači ona područja koja ne možeš nego sa nekim možda honorarem, honorarčićem ili već kako god. Ne pamtim dan kada postala sam ti, ne pamtiš noć kada postao si ja. Jedno kraj drugog, istim korakom, jedno kraj drugog.
zato ti da vidim u tebi sve što je.